Iako je jutro na samom početku kupačke sezone u bazenu sportskog centra Morača neobičajeno mirno, popodne je slika drugačija i uglavnom se traži mjesto više. Pa obzirom da su zaista izuzetno visoke temperature, tako da i očekujemo da će i biti u drugoj smjeni mnogo znatno bolja posjeta. To je i tradicija da Podgoričani upravo vrlo rado nam dolaze i traže spas i bijeg od ovih velikih vrućina upravo na gradskim bazenima. Cijena ulaznica se ovog ljeta neće mijenjati, pa za prvu smjenu treba izdvojiti 2,5, a za popodnevnu 3 eura. Za sve one zainteresovane postoji mogućnost kupovine i mjesečnih karata, gdje je za 30 ulazaka potrebno izdvojiti u toj prvoj smjeni, potrebno izdvojiti 40 eura, u drugoj 50 i cjelodnevne 70. Bazen će raditi kao i prethodnih godina u dvije smjene. Prva smjena je od 7 do 12 i druga smjena od 14 do 19. Također radit će, negdje praksa je pokazala da obično radi, dakle ovdje od početka juna, gdje dok to naravno vremenske prilike dozvoli, obično je to negdje do početka septembra. Čak i oktobra mjeseca. U dijelu pored plaže obezbijedit će suncobrani ležaljke, a već je počeo sa radom i otvoreni šank. Tako da svi naši posjetioci moći će da se osvježe u toku naravno boravka na gradskim bazenima, dakle moći će da se osvježe sa nekim sokovima, sladoledima, tako da eto, to smo potpunili ponudu ove godine. Ovog ljeta su u planu i brojna takmičenja. Svakako u toku ovim ljetnjim mjesecima, u julu mjesecu imamo dosta aktivnosti, prvenstveno imamo najavljen plivački miting Montenegro Open koji se tradicionalno održava na našim bazenima, zatim nedjelju dana kasnije imamo i paraplivačko takmičenje, a svakako imamo najave i pripreme naših vaterpolista pred odlazak za olimpijske igre u Pariz. Pored otvorenog istovremeno će raditi zatvoreni bazen, a za najmlađe će i ove godine biti organizovana škola plivanja. Cijena je nepromijenjena i iznosi 25 eura mjesečno za 3 časa sedmično.